Dobro jutro ili dobar dan svima, dobrodošli na još jedan webinar u nizu Tko pita ne skita o digitalnim alatima za suradnju. Danas su naše gošće kolegice Nives Bogdan i Edita Rizvan iz osnovne škole Kraljice Jelene i Solina, a predstavit će vam digitalne alate Google Sites i Canva, naravno uz primjere kako su ih koristile za suradnju u svojim e-twinning projektima. Neću dužiti, zanimljiva je prezentacija, ima se puno toga za čuti, naučiti. Drago mi je da će kolegice pokazati koje funkcionalnosti imaju ova dva alata, pa se nadam da ćete i vi u vašim budućim e-twinning projektima uspjeti iskoristiti nešto od onoga što ćete danas čuti i naučiti. Ja ću tijekom webinara podijeliti poveznicu za potpisnu listu. Ukoliko se ne možete potpisati, molim vas da mi pošaljete poruku, jer preko mobitela zna biti problem s otvaranjem obrasca. Poruke mi, molim vas, pošaljite na Twin Mail, tako da imam podsjetnik kad budem dodjeljivala potvrde u sustavu EMA. Eto, nadam se da će sve štimati i da ćemo bez problema uspjeti odraditi prezentaciju. Molim sada Nives da se priključi, da uključi mikrofon i kameru i predajem joj riječ. Dobar dan svima, vidimo se, čujemo se, ja se nadam. Ja bih krenula, mislim da će sve biti u redu. Zahvaljujem se Alenki na pozivu. Odlično, hvala lijepa. Evo još jednom da se predstavim, ja sam učiteljica Nives Bogdan, sa mnom će danas biti učiteljica Edita Rizvan i ovom prilikom zahvaljujemo se Alenki na pozivu i na ukazanom povjerenju. Ono što ćemo vam predstaviti su dva digitalna alata za suradnju, Google Sites i Canva. Dosta toga smo pripremile, pa ćemo pokušati stići sve ono što smo vam htjele reći. Zašto smo odabrali Google Sites? Zato što je to, njegova izrada je jako jednostavna, pomoću njega dolazite do potpuno funkcionalne, lijepe, krasne web stranice, a jednostavan je za suradnju i za prikaz svih onih aktivnosti koje radite u vašim e-twinning projektima. Jedan od prikaza te Google stranice, Google sajta je i ova stranica našeg Erasmus Plus projekta Mystery of History, na koju smo jako ponosni, jer je ona izvrstan primjer suradnje sa brojnim projektnim rezultatima koji prikazuju suradnički rad nas učitelja, ali i učenika na ovom projektu. Izvrstan je alat za diseminaciju, za prikaz suradnje, ali i za onaj follow-up, zapravo za nastavak života našeg projekta i nakon njegovog formalnog završetka. Nešto o aktivnostima na ovoj stranici poslije će vam reći kolegica Edita. Mi smo ovaj webinar zamislile kao prikaz alata, ali i uvod u same osnove rada u alatu, pa ćemo kratko proći i to u nadi da će vas zagolicati i da ćete vi sami pokušati nešto kreirati, nekakvu mrežnu vašu projektnu stranicu. Kako je kreirati? Ono što moramo napraviti najprije je prijaviti se u naš Google account. Nakon što se prijavimo, lijevo će vam biti ovih 9 točkica, a to vam je ulazak zapravo u Googleove aplikacije. Klikom na te točkice pojavit će vam se ove web lokacije. Ukoliko vam se ne pojave, odabirete opciju disk. Nakon odabrane opcije disk, u padajućem izborniku kliknite na novo, više i tu ćete pronaći vašu Google web lokaciju. Dakle, već sada krećete u kreiranje vaše web lokacije koja izgleda ovako. Samo kratko upoznavanje sa sučeljem. U ovom gornjem lijevom dijelu vidimo ime te vaše lokacije. Ovo vam je naslovnica, ova siva pozadina može biti nekakva fotografija, ovdje upisujete naslov, a ovo je nešto što ćemo danas upoznati, odnosno alati pomoću kojih kreiramo tu našu mrežnu stranicu. Prvo što trebamo napraviti
Napraviti je imenovati tu stranicu. Čim smo je imenovali, upisujemo njeno ime u lijevi gornji dio ekrana. Tada vam se ta stranica pojavljuje na vašem disku. Iako je još uvijek niste javno objavili, ona se nalazi među svim onim vašim dokumentima, videima i svim ostalim stvarima koje imate spremljene na svom disku. Pričamo o suradničkim alatima. Ono što je poželjno je da tu stranicu vašeg projekta ne radite sami, nego da je radite upravo s vašim projektnim partnerima. I zato ćemo vidjeti kako dodati suradnike. Dakle, imenovala sam tu stranicu Let's Live Sustainably, to je naš e-twinning projekt na kojem trenutno radimo. I u ovom ovdje dijelu vidimo čovječuljka sa znakom plus, što znači da ćemo klikom na tog čovječuljka dodati suradnike. Kada smo odabrali tu opciju, u ovaj ovdje dio upisujemo osobe ili grupe koje želimo dodati za suradnju na projektu, to su vaši projektni partneri. Provjerit ćete preko ovog kotačića da vam je ovaj ovdje kvadratić označen, da te osobe koje ste dodali mogu postati uređivači. Kad ste dodali osobe, evo u ovom slučaju Edita i ja smo dodane kao uređivači, možemo obavijestiti te osobe, poslati im poruku i kliknemo na pošalji. Tada će vam se automatski pojaviti obavijest da ste dodali nove osobe i one su sada zapravo sposobne, one sada imaju ovlasti da zajedno s vama uređuju stranicu. Na svoju e-mail adresu dobit će pozivnicu za uređivanje, klikom na otvori, oni otvaraju vašu mrežnu stranicu i možete zajednički istovremeno u realnom vremenu raditi više vas na uređivanju vaše e-twinning stranice. Ono što je dobro, vi možete vidjeti točno koji dio se uređuje, koji dio uređuju vaši projektni partneri, kao u ovom slučaju, evo, ja sam ovaj Rozi Kružić i trenutno uređujem ovaj naslov naše stranice, tako da drugi projektni partner će uređivati neki drugi dio te stranice. Sve vam se automatski sprema, piše vam lijepo da su sve promjene spremljene na disk. Proći ćemo ove osnovne stvari, to su teme, umetanje i stranice. Izbor tema vam baš i nije nešto velik, uvijek ga možete kasnije mijenjati, međutim, kako budete upoznavali alat, vidjet ćete da vam to nije nikakva prepreka, te da možete stvarno jako lijepe stranice napraviti bez obzira na ovaj mali izbor tema. Ovo je dakle naša naslovnica, tu nam je njen naslov, u ovom slučaju webinar ili ćemo Let's Live Sustainably ili bilo što, naziv projekta. Ova siva pozadina je slika koju možete kada prođete mišem preko ovog dijela uvijek promijeniti, učitati neku u koju imate fotografiju vi na vašem računalu ili odabrati sliku koju pronađete na pretraživaču. Mijenjanje zaglavlja isto tako je jednostavno, kliknete tu i ovo su vam opcije za promjenu zaglavlja. U svakom trenutku to zaglavlje, ako niste zadovoljni, možete promijeniti. Prelaskom mišem pojavit će vam se i ova ovdje kantica u koju ćete odbaciti ono što ste napravili ako niste zadovoljni. Tekst uređujemo tako da jednostavno mišem dođemo na taj tekst i pojavljuje vam se kao u svakom običnom, na primjer Wordovom dokumentu, sve ono što možete raditi s tim tekstom, ali ono što je zanimljivo, možete da vas i taj tekst vodi na određenu mrežnu stranicu koju odaberete odabirom ove ovdje spajalice. Kada smo napisali naslov projekta, kada smo stavili ku, tada ona baš i nije nešto vidljiva, odnosno tekst vam nije vidljiv, pa ćete u ovom ovdje desnom donjem dijelu odabrati ove zvjezdice. Klikom na zvjezdice vi ste prilagodili vašu čitljivost i sada već ta naša naslovnica puno bolje izgleda. Vidimo da je slika u pozadini, tekst je došao u prvi plan i to je vizualno dosta atraktivno.
atraktivno. Do podnožja dolazimo scrollajući dole na dnu stranice, klikom na dodaj podnožje, opet vam je isti princip rada kao i kod umetanja teksta. Stranicu, odnosno ono što ste napravili, uvijek možete pregledati tako da odaberete, dakle ovo je sad onaj gornji dio našeg izbornika, odaberete sličicu na kojoj vam je ovaj veliki zaslon i mobitel. Odabirom toga otvara vam se pregled, odnosno ono što mi kažemo preview, i možete odabrati hoćete li vidjeti kako to izgleda na telefonu, tabletu ili na velikom zaslonu. Izlazimo sa X-om i vraćamo se na uređivanje naše mrežne stranice. Evo nas sada do one naše suradnje, do onoga što vam želimo zapravo pokazati, kako umetati, što umetati i kako zajedno raditi s našim projektnim partnerima. Umetnuti možemo tekst, slike, ugrađivati kodove ili umetanjiti nešto što se nalazi na našem disku. Međutim, ukoliko vi kliknete na bilo koji dio stranice koji želite uređivati, može vam se pojaviti ovaj krug koji vam osim ove četiri opcije nudi i ovaj zeleni oblačić, što znači da na taj dio mrežne stranice možete učitati nešto što se nalazi na vašem računalu. Dolazimo do umetanja teksta. Kada kliknemo umetni tekst, pojavljuje vam se ovakav blok za upisivanje teksta. Zašto je on zgodan za suradnju? Evo konkretno u našem projektu Živimo održivo, mi ćemo povodom obilježavanja Dana Zemlje u jedan zajednički tekstni okvir upisivati poruke planeti Zemlji. Dakle, svi projektni partneri smislit će poruku koju će napisati u jedan zajednički blok i sasvim jednostavno na jednom bloku tekstualnom vidimo suradnju svih naših projektnih partnera. Umetanje slika, opet na isti princip, idemo na umetni, slike, učitaj, odaberi, odabiremo slike. Ponovno na isto mjesto, na istu lokaciju možemo svi mi i svi koji surađujemo na tom projektu učitati umetnuti slike koje se odnose na realizaciju nekakvih zajedničkih jednakih projektnih aktivnosti. Ono što je zanimljivo je da možemo umetati stvari koje se nalaze na našem disku, ali to ne moraju biti pojedinačni elementi, nego može biti cijela mapa dokumenata. Evo, u ovom slučaju ja sam htjela umetnuti cijelu mapu koja sadrži više dokumenata, a odnosi se na naše projektne aktivnosti. Odabrala sam mapu, nakon toga sam kliknula umetni i evo što mi se pojavilo na mojoj mrežnoj stranici. Pojavila su mi se tri dokumenta koja se nalaze u cijeloj toj mapi. Ono na što trebate paziti je da te dokumente stavite pod opciju da se mogu dijeliti, da su vidljivi drugima, jer ako to ne napravite, tada vam zapravo onaj tko pregledava vašu stranicu neće moći vidjeti. Evo čisto ideja, ako ćete realizirati nekakav dan, nekakvu aktivnost, u zajedničku mapu svi projektni partneri ubacuju svoje dokumente i sve kako ubacujete, sve vam se u realnom vremenu mijenja i na vašoj mrežnoj stranici. Dakle, jednom umetnuta mapa mijenja se na vašem disku ako joj dodajete nove dokumente, ali isto tako vi ništa nakon toga ne trebate raditi na vašoj mrežnoj stranici, sve će vam se automatski promijeniti. Kad ste umetnuli tu mapu, ona može izgledati ovako, a može i ovako, to ćete kada budete ulazili u ovaj kotačić odabrati način na koji želite da vam ta mapa bude prikazana na vašoj mrežnoj stranici. Obrasce smo svi radili, obrasci su izvrsni za kreiranje anketa, tekstova, kvizova, evaluacijskih upitnika i zajedno s našim projektnim partnerima izrađujemo anketu koja se odnosi na Svjetski dan zaštite okoliša.
Ono što je dobro je kad izradimo zajedno s partnerima našu anketu i kada je ugradimo u našu mrežnu stranicu, tada svi oni koji popunjavaju tu anketu mogu je direktno popunjavati na mrežnoj stranici. Dakle, ne moramo ove obrasce slati pojedinačno preko maila, nego ulaskom na vašu mrežnu stranicu svi ulaze u obrazac koji ste zajedno s partnerima napravili i direktno popunjavaju obrazac na vašoj mrežnoj stranici. Osim toga, možemo umetati URL i ugrađivati kodove, opet preko umetanja, ugradi, zalijepimo URL. Ovo je primjer jednog našeg zajedničkog kviza koji smo radili tijekom projektnog dana, što znamo pčelama, a odnosi se na zaštitu pčela. Ono što vam je dobro, kada idete na ugrađivanje ili bilo koda ili URL-a, uvijek će vam se pokazati ovaj predpregled, odnosno preview. Ako ste zadovoljni kako to sve izgleda, tada idemo, odabiremo opciju umetanja. Ovo ovdje je jedan naš također zajednički projektni suradnički rezultat koji smo napravili u Canvi, o čemu će nešto Edita malo više govoriti poslije. U ove kapljice naši partneri upisivali su nekakve slogane koji se odnose na vodu. Podijelili smo, opet smo kopirali ovaj URL, odnosno kod i ugradili ga na našu mrežnu stranicu. Ponavljam još jednom, kada sam ga ugradila, imam preview, ako sam zadovoljna kako to izgleda, jednostavno umećem i to će vam biti vidljivo na vašoj mrežnoj stranici. Dakle, radili smo u drugom alatu, radili smo u Canvi i opet u zajedničkom alatu, na našoj zajedničkoj kreiranoj mrežnoj stranici imamo ugrađenu ovu Canvu, odnosno ovu prezentaciju. Ovo je također jedna prezentacija koju ćemo zajednički napraviti služeći se alatom Geniali. Vjerujem da znate da je i Geniali alat koji omogućuje zajednički rad na njemu, dodavanjem partnera. Mi ćemo obilježiti Dan biološke raznolikosti tako da svatko od nas, svatko od projektnih partnera će predstaviti jednu endemsku biljku ili životinju koja je karakteristična za područje na kojem oni žive. Nakon što to napravimo, ide se na ugrađivanje koda, kopiranje i ponovo lijepo kada sam ugradila kod, odabrala sam opciju sljedeći i ponovo vidim kako će taj Geniali ovdje izgledati. Evo, meni se sviđa kako to izgleda. Ako sam zadovoljna, kliknem umetanje i to je to. Dobra je stvar što ja sam već pripremila to u svojoj stranici, iako još uvijek ovaj Geniali nije do kraja kreiran. Ja ću raditi sa svojim partnerima na Genialiju i opet će se sve u realnom vremenu, jer ovaj kod je važeći, sve će se mijenjati na mojoj mrežnoj stranici. Evo, to je jedna sličica, mi ćemo predstaviti biokovsko zvonce. Padlet svi koristimo, pogotovo mi s našim mlađim učenicima, s našim mališima, pa smo tako upućivali čestitke jedni drugima tijekom božićnih i novogodišnjih praznika na zajedničkom Padletu, ali samo za one koji eventualno ne znaju kako podijeliti taj Padlet, odnosno kako njega ugraditi u Google Site. Desno ćemo od našeg Padleta odabrati opciju Share. Idemo na ovaj embed, kopirat ćemo kod i ugraditi ga. Osim ovih stvari postoje vam, evo vidite tu nabrojeni brojni ostali elementi koje možemo ugraditi u našu Google-ovu stranicu, a ja ću vam pokazati samo još neke koji vam mogu prikazati suradnički rad vas i vaših partnera na projektu. Ovaj ovdje rotirajući izbornik slika jednostavno je kreirati. Idemo na umetanje rotirajući izbornik slika.
i dogovorite s partnerima što želite, koje slike želite prikazati. Ovdje smo napravili rotirajući izbornik slika koji prikazuje naše aktivnosti kojima smo prikazali obilježavanje dana voda. Na taj način dobili smo jedan prikaz aktivnosti u brojnim državama, brojnih partnera, a sve na jednom mjestu. Ono što vam je dobro, vi možete odabrati opciju prikaži naslove, što znači da će se ispod slike koja se nalazi pisati ono što vi želite ili ime vaše škole ili ime učitelja koji je postavio tu sliku, tako da na jedan jednostavan način opet prikazujemo našu suradnju i dobijemo jedan zajednički jednostavan projektni rezultat. Zgodno bi bilo da uključite i ovo automatsko pokretanje, jer time je vaša mrežna stranica postaje još zanimljivija. Ulaskom u tu stranicu zapravo ove slike se automatski vrte i vi vidite što su vaši partneri, odnosno što ste vi svi zajedno radili vezano uz dan voda. YouTube svi koristimo. Jednostavno ga je ugraditi, umetnete link i to je to. Ovdje su videi koji su pojedinačno radili naši projektni partneri, ali ono što bih vam ja predložila je da sve sljubite eventualno u jedan YouTube ako se odnosi na nekakvu zajedničku projektnu aktivnost. Ovdje je, ne znam, napravljen jedan kratak video koji prikazuje odabir našeg loga. Ali ako smo se dogovorili, ne znam, nekakve poruke zemlji ili slično, kako se sad mi bavimo baš tim ekološkim temama, svaki projektni partner snimit će svoj isječak videa i sve ćemo kreirati u jedan zajednički video uradak. Google kalendar vam je također dosta zgodan jer on daje mogućnosti da ga više projektnih partnera uređuje. Dakle, vi možete, kao što sam davala ovlasti i dodavala suradnike na našu mrežnu stranicu, vi možete dodavati suradnike i na vaš kalendar. Obilježavati određene datume, obilježavati određene aktivnosti. Klikom, recimo, na evo današnji datum, vi možete i ugraditi nekakav link koji će prikazati opet neke od vaših projektnih aktivnosti. Tako da ovdje isto na jednom mjestu možemo prikazati jako dobru suradnju ako našim projektnim partnerima damo dozvolu da rade zajednički na našem Google kalendaru. Karte koristimo svi, pogotovo u onoj početnoj fazi kada se upoznajemo s našim projektnim partnerima. Pokazujemo lokacije naših škola, pokazujemo linkove, pokazujemo videa na naše škole i kada smo kreirali kartu, opet odabiramo onu opciju umetni kartu i ona vam je interaktivna, možete ulaziti i upoznavati ne samo vi, nego svi oni koji pregledavaju tu vašu projektnu stranicu. Ovdje je jedna zajednička opet prezentacija koja je nastala tijekom sada rada na našem projektu, a koja je prikazala, odnosno prikazuje rad na obilježavanju dana sigurnosti na internetu. Kad smo sve te opcije pokazali, voljela bih vam na samom kraju ipak reći kako to sve posložiti i kako to sve sortirati. Pogledajmo ovdje lijevo, teme smo rekli, rekli smo što sve možemo umetati, ali kako organizirati stranice? To vam je isto jako, jako jednostavno. Odabirete opciju stranice i krenete mišem prema dole. Čim dođete mišem prema dole, pojavljuju vam se ova dva znaka. Jedan znak vam je dodavanje nove stranice, drugi znak je dodavanje nove veze. Dodavanje nove stranice, kliknem na nju i otvara vam se ovaj prozorčić u kojem ćete napisati naziv vaše stranice. Nakon što ste napisali naziv,
odabiremo završeno i evo ovdje je vaša projektna stranica. Kako dodati vezu? Na isti način upisujemo vezu. Bilo bi dobro da veza ne ostane ovakva poput ovoga hiperlinka, malo je to nezgodno i nezgrapno. Lijepo joj dajte ime, ja sam ovdje napisala naša e-twinning škola i sada bi se među ovim stranicama pojavila i naša e-twinning škola. Klikom na taj dio mene će direktno odvesti na našu e-twinning grupu naše škole. Svaka stranica vam može imati i podstranicu. Kako to napraviti? Među stranicama koje sam kreirala imamo ovu o projektu, projektne aktivnosti, suradnja itd. Želim unutar ove stranice kreirati podstranice. Dođem do nje i krenem malo desno mišem, pojavit će mi se ove tri točkice. Kada kliknem na te tri točkice, pojave se nekakve opcije među kojima se nalazi i ova opcija dodaj podstranicu. Dodajem podstranicu, klikom na nju, dajem joj ime, nakon što sam je imenovala, kliknem završeno i evo, unutar ove stranice ja sam kreirala podstranice u kojoj ću po mjesecima pokazati što sve to moji projektni partneri rade. I sada vam to ovako otprilike izgleda. Ponovit ću. Ovo ovdje je stranica, ovo je stranica, ovo je stranica, dakle imam pet stranica, ali ova stranica opet ima svoje podstranice, a to ćete prepoznati po ovoj maloj strelici prema dole. Ako niste završili sređivanje vaše stranice, vi je možete učiniti da vam ona bude skrivena sve dok niste spremni podijeliti je s javnošću, na koji način dođemo do one tri točkice desno od naziva stranice, pojavit će vam se i opcija sakri na navigacijskoj traci, te će vam ta stranica biti skrivena. Ovdje vam je prekrižena evaluacija jer ne želim da je projektni partneri još uvijek, ne projektni partneri, nego oni koji mi pregledavaju stranicu, da je još uvijek vide, nisam je pripremila. Dakle, ovdje je nema. Ovdje imam tu stranicu, vratila sam je na isti način klikom na tri točkice, pokaži na navigacijskoj traci i ona ni više neće biti skrivena i bit će ovdje vidljiva. Postavke navigacije. Pogledajmo ovdje lijevo i desno. Možemo posložiti da mi ovako izgledaju stranice, a možemo na ovaj način. Kako ću to kreirati i kako ću to napraviti? Tamo gdje vam se nalazi naziv vaše stranice, to je dakle u lijevom gornjem dijelu, dolazimo do kotačića. Klikom na kotačić idemo na navigaciju. Mogu odabrati da mi navigacija bude na vrhu, odnosno sve stranice na vrhu, ali mogu i odabrati ovaj bočni pregled. Čak možete odabrati hoće li vam pozadina biti ovako prozirna, hoće li biti bijela ili će biti ovako tamna. To je sad stvar vašeg izbora, maštovitosti i malo da se poigrate. Kada ste zadovoljni s vašom stranicom, odabirete na njoj ovu opciju objavi. Kada ste kliknuli na objavi, ovdje opisujete kako biste vi željeli da se vaša stranica zove. Često će vam to biti zauzeto pa će vam se ovdje dole zacrveniti, ali kad vam se ne crveni i kad vam se pojavi ova kvačica, znači da je slobodan taj naziv stranice, da je možete objaviti i kliknete objavi. Nakon toga pojavit će vam se ova obavijest, web lokacija uspješno je objavljena. Hvala Nive, samo trenutak. Evo, ja sam nastojala što brže i što kraće pokazati. Pokazali smo znači suradnju na izradi mrežne stranice, umetanjem rezultata suradničkog rada, Google Slides-a, Docs, Forms i slično. Pokazali smo da Google Sites možemo raditi zajednički u bloku
teksta, da možemo kreirati rotirajući izbornik, da možemo jednostavno zajednički YouTube video dodati, da možemo zajednički raditi na kalendaru, da možemo zajednički raditi i umetnuti našu kartu, ali isto tako zajednički raditi i na Genialiju, ugraditi ga, zajednički raditi i na Canvi, ugraditi je, Padletu, ugraditi to. Dobro. A sada će vam hvala dalje nastaviti učiteljica Edita sa dijelom koji se odnosi na Canvu i prikaz aktivnosti. Molim? Dobro. Ne, nismo. Iako imamo javan Twin Space, ali ljudi se baš ne snalaze. Ne snalaze. Treba napraviti edukaciju i o snalaženju na Twin Space-u i onda vrlo često vam i izbrišu i odu nekakvi dijelovi na mjesta koja niste planirali, tako da ovdje imate veću kontrolu. Mi radimo na način da iz svake zemlje imamo po jednog predstavnika koji radi na kreiranju stranice, a na Twin Space-u želimo da se ljudi uče i svi imaju ovlasti uređivati Twin Space. Hvala. Dobar dan svima. Ja sam Edita Rizvan iz osnovne škole Kraljice Jelene iz Solina. Sada ću vam pokazati neke od suradničkih aktivnosti na našem Erasmus Plus projektu Mystery of History. Jedan od rezultata našeg projekta bila je izrada mrežne stranice projekta, a koju smo izradili pomoću alata Google Site. Sve su naše aktivnosti bile na jednom mjestu i vidljive svim partnerima u projektu. Zajednički smo uređivali mrežnu stranicu, svatko je postavljao svoje materijale, tako smo surađivali i učili jedni od drugih. Koristili smo različite digitalne alate kojima smo prikazivali naše aktivnosti. Tako smo, na primjer, za predstavljanje partnera u projektu izradili prezentaciju u alatu Google Slides. Izrađivali smo i kvizove, križaljke, slagali puzzle u različitim digitalnim alatima. Za potrebe projekta planirali smo projektne aktivnosti, njih ukupno 8. Brojne projektne aktivnosti suradnički smo dijelili pomoću Padleta koji je također bio ugrađen na našu mrežnu stranicu. Svi su partneri u projektu obilježavali značajne datume kao na primjer Dan Europe i Twinning Day i postavljali materijale na našu mrežnu stranicu tako da smo ih mogli uspoređivati, analizirati kako je tko od partnera obilježio ove značajne datume. Ovo su još neki alati koje smo koristili u izradi digitalnih materijala. Materijale koje smo mi izrađivali, kao na primjer kvizove, prevodili smo na engleski jezik tako da bi ih mogli rješavati i učenici iz partnerskih škola. Brojni videozapisi koji su ugrađeni na našu mrežnu stranicu izrađeni su u alatu YouTube Creator Studio. Od brojnih alata koje smo koristili za prikaz suradničkih aktivnosti, moram spomenuti i PowerPoint pomoću kojeg smo izradili zajednički kalendar svih zemalja sudionica u projektu. U alatu Book Creator izradili smo e-knjigu legendi s legendama iz svih zemalja sudionica u projektu.
Drugi alat za suradnju koji vam danas želimo predstaviti je Canva. Canva je vrlo kreativan alat i uz to je vrlo jednostavna za upotrebu. Nudi mogućnost zajedničkog rada na zadacima i suradnju, s čime se povećava angažman svih sudionika u projektu. Nudi brojne načine interakcije s učenicima ili partnerima u projektu. U svakom slučaju osnažuje projektno poučavanje. Suradničke i kreativne vještine čine učenje i komunikaciju vrlo laganom i zabavnom. Kako ćete se prijaviti u Canva? Dakle, u tražilicu ćete upisati Canva i otvoriti prvu poveznicu. Ako imate račun na Canvi, odabrat ćete prijavite se, a ako nemate, odabrat ćete registracije. Bilo bi dobro da se prilikom registracije prijavite sa školskim računom e-pošte, dakle sa skole.hr. Zašto s tim računom? Reći ću vam nešto kasnije. Ovo je početna stranica Canve na kojoj vidite što sve možete dizajnirati. Radi lakšeg snalaženja, dizajni su podijeljeni u grupe. U ovoj verziji Canve možete birati besplatnu ili pro verziju koja se plaća. Besplatna verzija sasvim je dovoljna za rad. Dakle, na ovoj stranici vidite što sve možete dizajnirati. Tako, na primjer, u Canvi možete stvarati prezentacije, postere, logotip, letke, radne listove i još puno toga. Nudi 60.000 predložaka koje možete prilagođavati vlastitim željama i potrebama. Također nudi i milijun prekrasnih slika koje možete koristiti pri izradi svojih dizajna. Jedan od dobrih primjera izrade digitalnih sadržaja za prikaz suradničkih aktivnosti je izrada prezentacije. Kako ćete napraviti prezentaciju? Dakle, kod ovih vrsta dizajna odabrat ćete prezentacija. Za izradu prezentacije i svih ostalih dizajna koristite kartice koje se nalaze u izborniku s lijeve strane. Možete dakle koristiti gotove predložke kojih, kako sam rekla, ima 60.000, a onda ih opet možete mijenjati kako vama odgovara ili možete krenuti od prazne prezentacije i dizajnirati onako kako vi to želite. U kartici prijenosi možete prenositi sve medijske sadržaje koje imate na svom računalu, kao na primjer slike, audio i video zapisi. Dakle, slike možete umetati s računala ili možete koristiti one slike koje vam nudi Canva, dakle milijun predivnih slika. Na isti način kao što umećete slike, možete umetati i ostale sadržaje kao što su elementi, audio i video zapisi. Možete umetati tekst, mijenjati pozadinu. Na ovoj stranici umetnute su slike i tekst. Slike možete dakle da. Evo samo trenutak. Da. Hvala.
Nadam se da će sada biti bolje. Dakle, na ovoj stranici su umetnute slike i to su umetnute slike sa stranica Canve. U odabiru slika može vam pomoći tražilica, tako da u tražilicu unesete riječ i pritisnete Enter. Kliknete na željenu sliku i ona će se naći na vašoj prezentaciji. Možete umetati tekst kojim možete mijenjati boju, veličinu i sve ostalo što inače radimo s tekstom. Ako želite dodati više stranica, kliknete na ovaj plusić Dodaj stranicu. Na ovoj stranici umetnuti su elementi. Elementi se dakle umeću na isti način kao i slike. Dakle, opet možete koristiti tražilicu da olakšate traženje, kliknete na željeni element i umetnete ga na svoju prezentaciju. Na ovoj stranici kojoj sam dala i naslov stranice, možete vidjeti kako sam umetnula audio zapis. Dakle, opet na isti način u tražilicu upisujem željeni pojam, odabirem audio zapis koji mi se sviđa i on će se reproducirati za vrijeme prezentacije. Na isti način umećem i video zapise. Dakle, to mogu biti video zapisi s vašeg računala ili video zapisi koje nudi Canva, opet koristeći tražilicu. Odaberem željeni video zapis i on se nađe na našoj prezentaciji. Kao što smo izrađivali prezentaciju u Canvi, tako možemo i, na primjer, na isti način napraviti poster, tako da možemo koristiti gotove predloške ili možemo napraviti svoj predložak. Ako koristimo već gotove predloške, mi ih možemo mijenjati i prilagođavati prema svojim željama. Ono što vam želim pokazati je kako podijeliti prezentaciju na kojoj želite suradnički raditi s vašim partnerima. Dakle, započeli ste prezentaciju vezanu uz vaš projekt na e-twinningu i želite je podijeliti s partnerima. Kako ćete je podijeliti? Idete na opciju Dijeli i upisujete imena ili adrese e-pošte suradnika s kojima želite podijeliti svoj dizajn. Bilo da se radi o prezentaciji, posteru, letku ili nečem drugom. Podijelit ćete vezu za uređivanje. Dakle, suradnici koje pozivate na uređivanje vašeg dizajna moraju imati mogućnost uređivanja. Možete im po želji napisati neku poruku, označiti kvačicu da pozivate osobe na zajedničko uređivanje i odabrati pošalj. Vaši će suradnici na svoju mail adresu dobiti pozivnicu za uređivanje zajedničkog dizajna. Ovo je jedan primjer suradničke aktivnosti na našem sadašnjem e-twinning projektu Živimo održivo, a vezan je uz obilježavanje Svjetskog dana voda. Svi partneri u projektu na zajedničkom posteru zapisali su svoj slogan uz Svjetski dan voda. Drugi primjer vezan je uz projektni dan na temu pčela, gdje su učenici zajednički dizajnirali poster i, kao što je Nives već rekla, sve kreacije nastale u Canvi možete ugraditi na Google Sites tako da kopirate embed kod ili poveznicu i ugradite je u mrežnu
stranicu. Moto Kanve je da je obrazovanje neprocjenjivo i upravo zbog toga nude još jednu verziju Canva for Education, koja ima jako puno značajki, osobito onih značajki koje štede naše dragocjeno vrijeme. Da biste se prijavili u Canva for Education, trebate imati već postojeći račun na Canvi. Ako nemate račun, možete ga besplatno napraviti na www.canva.com. Ako se vaši učenici prijavljuju Canvu, oni potvrđuju da su učenici i prijavljuju se sa školskim računom e-pošte, dakle sa skole.hr. Ovdje je prikazano kako se prijavljujete u Canva for Education. Evo isprike. Isprike, evo, ne dozvoljava nam jednostavno da me ugašena. Evo sad je. Da. Idemo. Dobro. Još jednom isprike zbog ovih tehničkih poteškoća. Dakle, da biste se prijavili na Canva for Education, u tražilicu opet upisujete pojam i otvarate prvu poveznicu, nakon čega slijedi vaša registracija. Kroz nam je prekinulo, čuje li me? Dobro je da se prilikom prijave, to je... Kako će? Super. Sad ću ja pokušati kontaktirati, vidjeti što se dogodilo. Kolegice su u školi, pa pretpostavljam da je do školskog interneta, da je malo sporije, pa zato ovi tehnički problemi. Evo, molila bih vas da u međuvremenu iskoristimo ovaj prekid. Vidjet ćemo hoće li se moći vratiti kolegica natrag i dovršiti prezentaciju, pa bih vas molila da u međuvremenu ispunite evaluacije. Hvala. Eventualno ako imate ja se u ime nas obje ispričavam stvarno zbog ovih tehničkih poteškoća što smo ih imali. Zimski uvjet. Evo, pustili smo vam link na prezentaciju, Alenka vam je isto pustila link na evaluaciju. Ako ima nekih pitanja ili nešto, slobodno nas pitajte. Hvala vama na pozitivnim komentarima. Eto, mi smo žurile, stvarno smo htjele puno toga pokazati. Nisam razumjela. Nismo razumjeli. Možete li nam ponoviti, molim vas? Onaj PDF da možemo do kraja vidjeti. Možemo i to napraviti. Evo PDF sam otvorila, pa ako se otvori možemo vidjeti do kraja možda još ovih par slajdova što je ostalo, ako se uspije učitati. Bude to malo u Adobe, u puno nas je, evo 80 nas je skoro vidimo u aplikaciji, tako da zna onda od biti kojeg... malo sporije, ali evo otvara se PDF, nadam se da vidite. Ante, možemo vas sljedeći put... Mi smo, nažalost, u zimskim uvjetima, pa očito i to nam internet šteka. Kako da riješimo stvar? Da, kolega, Ante, da mi je... E, da, dobar internet za početak. Mislim da tu tehničara...
Da, smrznuo sam malo došli internet. Došli bi mi rado. Evo ja sam... Da. Da, hvala Ante na pozivu. Evo, ne znam, ne je prekinulo, dok li ste uopće čuli Editu. Možeš ti manevrirati na ovom PDF-u, ono na dokumentu. Dobro, znači još gore. Onda je to još gore. Evo Canva for Education, tu smo negdje stali, tu nam se smrzlo. Dakle, da biste se registrirali na ovu verziju Canva for Education, bitno je da imate račun na Canva sa školskom adresom e-pošte, dakle skole.hr. Jer tom adresom potvrđujete da ste učitelj i na taj način imate pravo besplatne upotrebe i vi i vaši učenici. Dakle, ja sam se ovdje prijavila putem Google-a iz razloga što su Google i Canva suradnici i što se moja adresa, školska adresa e-pošte nalazi također na Google-u. Dakle, bitno je prijaviti se sa računom skole.hr. Nakon što se prijavite u Canva for Education, vaša avantura može započeti. Ja vjerujem da ćete uživati u izradi kreativnih dizajna koje ćete onda rado dijeliti sa svojim partnerima u projektu ili sa svojim učenicima. Evo, to je sve od mene. Ako ima nekih pitanja, pitajte, a ja ću pokušati odgovoriti. I na samom kraju, ljubazno bih vas zamolili da nam ispunite evaluaciju, jer nam je vaše mišljenje jako važno. Hvala vam. A sad uključujem. Eto, ja se nadam da ste sada uspjeli do kraja Editino izlaganje čuti. Hvala svima i veliki pozdrav svim dragim kolegama i kolegicama koje znamo i koje ne znamo, ali evo virtualno svi manje više po imenima se barem poznajemo. Da. Eto. Hvala vam. Hvala na strpljenju i pažnji, hvala vam na pozitivnim. Hvala vam puno. Da uvijek kreativne, inovativne, bogatih ideja, inspiracije, zaista, uvijek vas je gušt slušati. I hvala vam također što ste uvijek spremne odazvati se i pokazati što radite, evo zaista, i poticati i druge, evo, da se prijave i da se jave, da pokažu što rade. Učimo jedni od drugih, ja smatram, uvijek najbolje i najkvalitetnije kroz primjere iz prakse. To nam je, evo, nakon ovih predavanja, sutra uđemo u razred i možemo odmah krenuti sa vašim idejama i razvijati ih, mijenjati, prilagođavati. Zaista je to nešto, ja smatram, najkvalitetnije što imamo za pogledati. Ono što se događa na terenu u razredu, bez puno teorije. Tako da, zaista super. Hvala vam puno. Hvala. Nisam vidjela puno pitanja, osim pohvale. Podijelile ste velikodušno svoju prezentaciju. Snimka webinara će naravno biti kroz koji dan. Da, i snimka webinara će biti kroz koji dan, pa evo ako je nešto, možda ako je netko nešto preskočio zbog ovih tehničkih problema, možete uvijek ponovno pogledati i podsjetiti se. A eto i prezentacija je tu. Ja bih još na kraju pozvala sve da se priključe u grupu.
Ako još nisu eTwinning HR ambasadori, tamo također sve najnovije vijesti i obavijesti možete vidjeti na jednom mjestu što se tiče eTwinning zajednice u Hrvatskoj. Također, kao što sam rekla, što se tiče snimke webinara na YouTube kanalu eTwinning Hrvatska, možete se pretplatiti i dobivati obavijesti za svaki novi webinar koji se snimi i postavi na kanal. I to bi to bilo za kraj. Evo, da, jučer sam dobila zanimljivo pitanje, a to je za onu potpisnu listu u obrascu. Imate prostor za upisati ime i prezime i svoju mail adresu sa domenom škole HR, pa je pitanje bilo zašto na jednom mjestu, u jednoj kućici, jedno i drugo. Evo, ja kad dodajem polaznike koji nisu bili prijavljeni na EMI, onda to ovako izgleda. I kao što vidite, ime i prezime i pored je adresa. Ono što se događa je da imamo imenjake i prezimenjake, tako da nam je važno da imamo na jednom mjestu ime i prezime i adresu, jer je lakše pregledati i onda lakše odabrati pravu osobu iz izbornika za sudionika webinara. Eto, nadam se da sam sada i to razjasnila i da, evo, kolegica ili kolega tko je postavio pitanje, da je sada jasno i da nije problem. I molim vas, upišite ime i prezime i adresu, jer kažem, i jedno i drugo nam je važno, zato što ima ljudi koji se isto i zovu i prezivaju, pa nam je onda to način na koji možemo doći do prave osobe koja je sudjelovala na webinaru i dodijeliti potvrdu. Evo ga, potpisna lista tu, hvala. Da, to je to. Dobro. Ovo smo prošli i na početku sam također podijelila i ponovno obrazac Tko pita ne skita, gdje možete postaviti pitanja. Podijelite obrazac sa svojim kolegicama i kolegama. Svako pitanje je dobrodošlo i nadam se da ćemo kroz webinare koje organiziramo odgovoriti na sve što vas zanima. Što se tiče suradnje, stalno podvlačimo da je najvažnija ta suradnja. Ono što su Nives i Edita danas pokazala je koliko je važna suradnja, pogotovo kolegica i kolega koji rade u nižim razredima, gdje učenici i nisu toliko samostalni u baratanju digitalnim alatima, ali postoje, evo, alati onda preko kojih kolegice skupa rade, surađuju i objavljuju ono što njihovi učenici rade i način na koji doprinose samom ostvarivanju aktivnosti i izvršavanju zadataka u projektima. Također, sve digitalne alate koje koristite možete ugraditi na eTwinning, odnosno na TwinSpace. I kao što ste vidjeli, da ovaj Google Sites koji je Nives pokazala podsjeća i na uređivanje TwinSpace-a. TwinSpace nije ništa drugo doli zapravo jedna web stranica, ali obogaćena još ovim dodatnim alatima koje imamo, a to su forumi i to su one glavne stranice dnevnik projekta gdje možete ostavljati komentare, komunicirati i dogovarati se. Tako da, eto, nadam se da je i ovaj dio što se toga tiče jasan, a u dogledno vrijeme bit će ovo što je netko pitao da je potrebno i da isprobamo koje sve na mogućnosti pruža TwinSpace. U dogledno vrijeme ćemo pokušati organizirati i takva predavanja, odnosno radionice, budući da se radi o alatu koji trebamo koristiti u praksi, pa nadam se da ćete uspjeti i to popratiti i pogledati i sudjelovati. Eto, hvala vam još jednom svima na pažnji i vidimo se na sljedećim webinarima.